much, and now we are moving to Paulsen report, starting with Madame Šuica. Gospodine potpredsjedniče, podržala sam ovaj prijedlog za usvajanje jedinstvenog i pojednostavljenog regulatornog okvira za zdravlje životinja, kojima je cilj postići usklađenost s međunarodnim standardima i osigurati visoke standarde zdravlja životinja. Zdravlje životinja i kontrola zaraznih bolesti životinja preduvjet je za funkcioniranje jedinstvenog tržišta za trgovinu živim životinjama, životinskim proizvodima i hranom, a ima i veliki utjecaj na javno zdravlje i sigurnost hrane. Slažem se kako je potrebno posebnu pozornost usmjeriti na različite regionalne uvjete i teritorijalna područja kako bi se onemogućilo širenje specifičnih bolesti i moguća šteta gospodarstvu na većim područjima. Nadalje, veća usredotočenost na mjere sprječavanja i nadziranja bolesti, suzbijanje bolesti, istraživanje i znanstveni napredak dovode do novih znanja i povećane svijesti o postojećim bolestima. I zato smatram da je ovo jedno važno izvješće. Producing 70 separate regulations into just one. This is of value in clarifying the various areas of responsibility of each EU institution, explaining them more clearly while simultaneously reducing, to some extent, red tape in the execution of the responsibilities. With this in mind, I am supportive of the report and we voted in favour, my delegation. There are